Ja ovdje vidim odgovornost svih. Ja ovdje vidim odgovornost kao prvo, da budem potpuno jasna. Gospodin Plenković, njegova kadrovska politika je zaista Staljin iz groba bi rekao, evo tom sam govorio, kad sam govorio o tome što znači kadrovska politika. Odgovornost je apsolutno na vladi, odgovornost je na resornom ministarstvu. Dakle, mi samo malo koji pratimo tržište plina i što se dešava, smo znali da plina, da je sve prepuno plina. I u tom trenutku ti trebaš reagirati i reći HEP-u stani. A HEP se pravi jednako tako blesav i kupuje i ne nazove, kao da čelni čovjek HEP-a ne može nazvat APEA ili ministar i reći, ljudi moji, imamo problem. Ja kupujem i dalje plin po 46 ili 47 eura, stvarna vrijednost je negdje drugdje i nemam kud s plinom. Šta bi, dakle, to kao da živite u ludilu. Da li bi doma išli kupiti još 100 kila krumpira, a imate doma prepunu smočnicu krumpira? Ne bi. Dakle, vrlo jednostavno, ne bi. Rekao bi, ček malo, kud mi tjeraš kupit krumpir, imam krumpira koliko hoćeš, bit će na bacanje. Dakle, pojednostavljeno je o tome riječ. I onda na kraju, na kraju je to sve neko platio. Nije netko, nije neki imaginarni. Kao što primjer Plenković voli, ja dajem, ova vlada daje. Pa naravno daje ova vlada, ne vlada Bugarske ili Rumunjske. Ne daje on. Taj proračun pune porezni obveznici Republike Hrvatske, a odgovornost je onih kako koriste proračun. Prema tome, apsolutno je jasno.